Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Dobrodošli u emisiju posvećenu velikim ljudima. Pred početak nove akademske godine naš današnji gost je don Mihael Prović, povjerenik pastorala za mlade Splitsko-makarske nadbiskupije. A o čemu ćemo razgovarati? Više u uvodnom prilogu koji slijedi. U predvečerje našeg života bit ćemo suđeni po ljubavi. Riječi su svetog Ivana od Križa. Pitanje je što sve smatramo ljubavlju, posebno u vremenu sveopćeg relativizma i neke opće površnosti. Što je danas ljubav prema sebi, ljubav prema drugome i ljubav prema Bogu? I koliko je ova potonja prisutna u našim sekularnim okvirima koji nastoji izgurati Boga i bilo kakav oblik vjerske pripadnosti? Kultura koja prožima današnjicu, barem na europskom tlu, nužno je obilježena narcizmom, u kojem se isplativost duhovnoga mjeri osobnom koristi, a Bog i proročka dimenzija vjere gotovo su izvan vidokruga mladih ljudi. S druge strane, laž je da mladi ne traže Boga. Laž je da mladi žive iz dana u dan u opskurnostima svojih tmastih misli. Mladi su izuzetna snaga i velik su izazov za budućnost crkve. Prepoznao je to i papa Ivan Pavao II. Crkva ima tolike stvari reći mladima, a mladi imaju tolike stvari reći crkvi. Ovom rečenicom papa ističe potrebu dijaloga između crkve i mladih. Taj dijalog je živ i životan, iako nerijetko zatrpan svakodnevnim trivialnostima koje strše u prvom planu. Kako sazrijevati u takvom pomalo nezrelom svijetu izazov je pred mladim čovjekom. Ljubav je ključ, ali ne bilo kakva ljubav. Ona koja najčešće podrazumijeva žrtvu i svakodnevno umiranje u sebi. Kao što kaže majka Terezija, nismo svi stvoreni da radimo velike stvari, ali zato možemo raditi male stvari s puno ljubavi. Poštovani gledatelji, kao što smo najavili, naš današnji gost je povjerenik pastorala za mlade don Mihael Prović, kojem želimo dobrodošlicu ovdje u Muzeju grada Splita. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i vama. Evo, drago mi je da sam s vama danas u ovoj vašoj emisiji. Evo, u ovom uvodnom prilogu smo spomenuli ljubav kao nekakav ključ koji vodi čovjeka kroz život, koja bi ga trebala oplemeniti na neki način. No, što mi danas sve podrazumijevamo pod ljubavlju i je li to sve ljubav? Pa, rekao bih da je ljubav možda nešto što nam je nekakva glavna energija koja nas prati tokom cijelog našeg života. Iz ljubavi se rađamo, kroz ljubav bi trebali živjeti cijeli naš život i nadam se da će ta naša ovozemaljska priča završiti u onoj vječnoj ljubavi s Bogom, jer sam Bog je ljubav. Sveti Ivan lijepo definirao da je Bog ljubav. Jel? I tako da nekako, ako uspijemo malo odškrinuti tu i teologiju i filozofiju, jel, koja je pred nama na temu ljubavi, vidjet ćemo da je upravo ljubav nešto što je svakome potrebno. Možda mi to ne želimo priznati, jeli? Ali uistinu nam je to jedna vrsta topline koja nam je potrebna svaki dan da bismo mogli normalno živjeti i funkcionirati. Jeli? A onda, evo, nažalost, događa se da često i mi ne znamo ljubiti, a i da osjetimo da nismo ljubljeni. Jer rekao bih da netko, kad nešto napravi, ima potrebu da mu je to vrednovano, priznato i to je jedan isto vid ljubavi. Jeli? E sad što su ljudi više nezreli, imaju veću potrebu da im netko to na neki način kroz ljubav plati, vrati ili ne znam kako ću to objasniti. A što su ljudi zreli i postaju nekako više samostalniji i autentičniji, onda oni jednostavno osjećaju već u svom jednom samopoštovanju da su napravili nešto dobro i već bi rekao da dobiju tu ljubav možda čak i od Boga više nego od ljudi ili kroz to svoje da su izvršili ono što su radili kao sluge ili najmanji, jeli? Ljudi što mi u vjeri često puta spominjemo, ne budi prvi, budi posljednji, a taj posljednji je zapravo opet prvi ako je napravio to sve najbolje i nekako će se kroz ljubav ili poštovanje vidjeti da je neko napravio dobra djela, jeli? I zato je možda vjera ili katolička vjera jedan od lijepih primjera kako se može živjeti ljubav, jeli? Ali za živjeti ljubav potrebno se educirati kako je živjeti, jeli? To je ono sad smisao našeg odlazaka na vjernauk, pripreme za neke sakramente, jer upravo kroz te nekakve crkvene načine života čovjek se uči ljubiti i živjeti s drugima. Evo, kad govorimo o ljubavi, često zaboravljamo onu riječ koja nekako teško zvuči uz ljubav, a to je žrtva, požrtvovnost, samoodricanje, sagorijevanje u samome sebi. Koliko je to danas čovjeku problem? Jer čini mi se nekada da je najveći problem sagledati samoga sebe i mijenjati sebe. Pa evo, govoriti o žrtvi je zapravo vrlo jednostavno. Sam Isus Krist je svojim životom i svojom žrtvom pokazao što to znači. Ili sebe dati potpuno drugima. I čak onima koje i ne poznamo. Jel?
Ali ako uzmemo da dajemo sebe u žrtvu samo onima koje poznajemo, to uzmemo primjer samo jedne majke, koliko se ona žrtvuje, ako je uistinu prava, istinska i žena i majka, ona zapravo sve radi iz te svoje silne ljubavi prema suprugu i prema djeci. I rekao bi da je stvarno žrtva od čišćenja, kuhanja, pospremanja, svega što radi, pa čak i ako radi negdje u nekim poduzećima i to što radi i mnogo vremena izbjeva iz obitelji je također jedna velika žrtva. Ali zapravo, evo, po onom prijašnjem govoru o ljubavi, vidimo da ta njezina žrtva se ne može naplatiti. I ona to i ne radi da bi on netko platio, jeli? Ali je svakako i njoj potrebno uzvratiti nekakvom ljubavlju, bilo od supruga, bilo od djece. I zapravo tu je tajna kako znati ljubiti kroz žrtvu, ali s druge strane kako mi možemo jednim drugima na tu žrtvu uzvratiti nekim našim lijepim djelima. Možda će nam biti teško reći mami hvala, jer to je riječ koju teško izgovaramo, ili bilo kome kad napravi neku žrtvu i nama napravi dobro djelo, ali možemo to napraviti na nekakav indirektan način, jeli? Nekad kroz osmijeh, kroz neku malu šalu, kroz mi osjetimo da je netko rekao na neki način hvala. Evo, sve ovo što ste spomenuli, ljudi vjerujem da osjećaju u sebi i znaju da je nekad potrebno reći hvala, samo to teško prijeđe preko usta. Ili jednim razlogom tome i ovaj svijet oko nas koji nas okružuje, koji je prečesto površan, pretenciozan, materialistički, egocentričan? Pa ja bih rekao da je svijet uvijek bio isti. Samo se, eto, možda neki modeli u tehnološkom smislu mijenjaju, ali čovjek je uvijek jednako bio i dobar i zločest na neki način, ili čak nestašan, ne uspijeva biti dovoljno dobar. Današnji svijet je takav kakav smo dobili, s obzirom na sve suvremene tehnologije koje nas okružuju, sve se nekako pretvorilo u virtualne svijetove, previše smo možda vezani uz medije, računala ili ne znam, internet općenito. I nekako se događa da možda tu gubimo komunikaciju, jer ljude koji navodno i poznajemo imamo kao prijatelje, nikad nismo možda ni vidjeli, ili vrlo površno se poznajemo. Ali nama su potrebni u nekoj našoj naravi ljudskoj stvarno ljudi s kojima smo jako intimni, jako povezani, na koji se možemo osloniti. Jer ono što nam je potrebno, to je baš ta potreba da znamo ako nam nešto zatreba da će netko doći. Ona najosnovnija stvar temeljnog povjerenja. Jer danas se to temeljno povjerenje zapravo gubi. Možemo ga imati sigurno od roditelja, možda od brata, od sestre, od nekih baš jako dobrih prijatelja, ali često puta zapravo zbog te nesigurnosti koja je zavladala ovim svijetom, čovjek se zapravo gubi. I iz te nesigurnosti onda izlazi i stres i nekakva vrsta čak i mržnje, možda odbojnosti, straha najviše možda. I danas je možda tema straha nešto što je zavladalo ovim svijetom, jer ljudi se boje i za svoju današnju egzistenciju, za svoju starost, ili ne da Bože da se netko razboli, kako će to sve izgledati. Koliko smo god otišli malo naprijed u napretku, s druge strane smo možda na ovim ljudskim razinama otišli malo unazad. Evo, spomenuli ste strah, koliko on razlog što se danas čovjek sve više zatvara i gubite neke i socijalne vještine i tu nekakvu zdravu komunikaciju koju je nekoć imao, iako tu dolazimo opet u taj paradoks, tehnologija omogućava sve vidove komunikacije, mi zapravo sve manje razgovaramo, često govorimo, premalo slušamo i slično. Pa, zapravo je možda tajna u tome da se treba naučiti lijepo komunicirati. Komunikacija je zapravo jedan ljubavni odnos i on se isto uči, nije nasljedna. Ja bih rekao da ti naši odnosi su opet na jednoj pristojnoj razini, barem ovdje kod nas. Mi ćemo se možda nekad dobro i posvaditi, ali opet znamo to bi samo vid komunikacije, ali da su odnosi i dalje dobri, ili da ćemo sutra nastaviti tamo gdje smo jučer stali. Ali bi se ipak trebali učiti izbjegavati takvu nekakvu vrstu i agresivnosti i jednih loših odnosa i stvarno graditi jedan odnos u kojima se slušamo, možda je čak uz onaj prije strah, sad je jako bitno naučiti slušati ljude oko sebe i prepoznati njihove potrebe. Jedan roditelj mora znati komunicirati sa svojom djecom i rekao bi znati osluškivati njihove potrebe. A danas se događa da zapravo djeca manipuliraju roditeljima i cijelom situaciju u kući. Znači, roditelj ne bi trebao dopustiti sve djetetu što on želi, nego osluškivati njegove potrebe i onda mu dati ono što mu zapravo pripada. To bi trebao biti pravi odnos u komunikaciji i ljubavi prema djeci. E tako sad, ako uzmemo taj model na bilo koji drugi segment života, dođemo uistinu da je naučiti se komunicirati danas nužda, baš nužna stvar.
Evo, radite s mladima, povjerenik ste pastorala za mlade Splitsko-makarske nadbiskupije. Pred novom smo akademskom godinom, vjerujem da vas to posebno veseli. Imate stare studente, nove studente. Kakve su njihove želje, očekivanja, posebno onih koji dolaze recimo van Splita, ovdje u Split studirati, kakvi su njihovi strahovi, očekivanja? Pa evo, u ovom pitanju zapravo imamo možda sažetak i ovoga što smo prije rekli. Jer upravo studenti kad dođu studirati osjećaju ili imaju potrebu za velikom ljubavlju ili, i poštovanjem njih kao osoba, još su uvijek vrlo nezreli, jeli? A s druge strane baš osjećaju strah. Jer dolaze u nešto novo, dolaze u nešto nesigurno, jeli? Ne znaju kako će to sve izgledati, jesu li sposobni slijediti program ili fakultet koji upisuju, kakve će prijatelje pronaći, kako će im biti živjeti u Splitu, jer mnogi zapravo od 22.000 studenata koji su na našem sveučilištu, jedan dobar dio dolazi iz raznih gradova Hrvatske. Također imamo dosta studenata koji dolaze i kroz Erasmus, pa su nam došli možda iz Europe, a vidim da evo na medicini dolaze studenti iz cijelog svijeta studirati medicinu na engleskom. Tako da evo Splitsko sveučilište stvarno ima dosta vrijednih i dobrih studenata, ali evo svima njima je potrebno dati dosta ljubavi, prihvaćanja i usmjeravati ih, jer zapravo to su godine kad su oni na neki način zbog svoje nesigurnosti glume da su sigurni. Ja? A zapravo i neke svoje strahove onda pretaču u agresivnost ili u nekakav bijeg, u neku vrstu možda i otuđenosti ili nečega. Ili upravo kad se to prepozna i vidi kod njih, onda im treba pomoć. Evo, mi kroz pastora mladih i kroz ulogu studentskog kapelana koju vršim na sveučilištu, evo pokušavamo doći do takvih studenata, nekad ih sami pronađemo, a nekada i oni dođu sa svojim nekakvim problemima na duhovne razgovore, neki dođu na ispovjedi, evo, ili kroz razne naše programe koje imamo na raznim, evo, studentskog kampusa do raznih fakulteta gdje se već događaju nekakve aktivnosti, okupljamo studente, evo, kroz te programe ih nekako učimo i komunicirati i prihvaćati sebe, pronalaziti svoj život gdje će se zapravo vidjeti u budućnosti kao profesionalci, s obzirom što studiraju, ali i kao normalni ljudi da budu stvarno sretni u svom obiteljskom životu. Koliko je pri tome jako važno, posebno mladog čovjeka koji je još uvijek zbunjen, treba postati zreo, bitno naučiti da poštuje samoga sebe, jer većina mladih se nastoji na neki način uklopiti, biti prihvaćen, pa koliko oni znaju usput i izgubiti same sebe? Pa oni su svi, ako već studiraju, znači da su stvarno na jednoj razini inteligencije, da mogu biti dovoljno sposobni razlikovati što je dobro, što je zlo, samo što im se može zapravo dogoditi da zbog evo, nekih perioda kad su možda nedovoljno razboriti, jeli, da upadnu u nekakve krize. Jeli. Ali možda bi trebali više govoriti baš onim momcima i djevojkama koji su normalni, normalno studiraju, ali opet moraju proći kroz nekakve, recimo, etape kriza koje su na neki način skroz normalne za njihovu dobu, jeli, kriza od zaljubljenosti, pronalazaka možda evo, samog svog usmjerenja ili profesije ili neko, nakon nekog vremena mora mijenjati ili se ne nađe ili bude u krizi što ne može prepreke neke ispite položiti ili nešto. Znači puno je toga i kod sasvim normalnog načina života u razdoblju studiranja, ali evo uvijek se dogodi da nažalost imamo i onih koji možda evo, malo odu ili u alkohol ili u nekakve druge poroke. Ali tu smo zapravo svi kao jedna obitelj, jedni drugima pomažemo i da ih usmjeravamo prema onome da bi oni uistinu bili sretni i zadovoljni ljudi. Koliko je tu važan ključ vjera i koliko su mladi danas zainteresirani za sadržaj Katoličke crkve? Pa, moram priznati da su studenti tek na početku onog svog pravog otkrivanja vjerskog života. Mi dajemo sakramenat krizme već srednjoškolcima. Ali to je razdoblje kad su oni vjerojatno još, kako ću to reći, nedovoljno sposobni prihvatiti vjeru. Još su prebezbrižni, njima to čak ništa i ne znači. Oni tamo nešto uče, polažu ispit za krizmu, onda se krizmaju možda više radi obreda i radi običaja, nego da oni stvarno kao a ishod sakramenta krizme imaju vjeru, jeli, što bi trebalo biti. Jeli. Ali onda nakon evo, godinu dvije dana, kad se malo to sve, kad više ne moraju ići u crkvu, kad ne moraju ići na vjernauk, jeli, onda se neki, nažalost, potpuno i udalje, ali se događa da zapravo kod razdoblja studiranja traže sebe, traže svoje životne pozive i možda kroz prijatelje, momka, djevojku, ko već s kim živi, zapravo počinju tražiti istinske vrijednosti i onda ih pronalaze zapravo onome što crkva zapravo uči od svog početka. Ili upravo ono što smo govorili prije na temu ljubavi, jer svatkome je potrebna ta ljubav,
a u ljubavi imamo onda i žrtvu i opraštanje i mnogo muke da bi se uistinu lijepo posložio svoj život. Jer uistinu ništa nećemo dobiti ako se ne žrtvujemo i ne, na neki način ne ulažemo svoj život. I to zapravo kroz naše vjerske aktivnosti i želimo. Ili, da se nauče komunicirati, da se nauče živjeti zajedno, da se nauče slušati međusobno i da evo, znaju nekako dijeliti i dobro i zlo u kojem se trenutno nalazi. Ovako, kad čovjek gleda u čitavu nekakvu europsku situaciju u kojoj smo i mi sami, mi postajemo nekako predziđe, recimo, kršćanstva, s obzirom kad se gledaju nekakve statistike, brojke, iako i one znaju biti dvosjekli mač, pa više možda skrivaju nego otkrivaju. Pa evo, rekao bih da Hrvatska uvijek kroz povijest ima taj naziv da smo predziđe kršćanstva, pa možda i danas je to vrlo aktualno, ali ja bih rekao da zapravo biti kršćanin je jedna privilegija, jer naša vjera ništa ne brani, ali nas uči da moramo sami sebi postaviti granice. Jel? E sad, ako neko stvarno dublje meditira biblijske tekstove, vidit ćemo da stvarno Biblija je u svom razdoblju vrlo znanstvena, ali je pisana vrlo davno. Jel? I danas nekakve tekstove, ako gledamo iz Biblije, možda će netko ismijati i reći ovo više ne vrijedi. A zapravo vrijedi, samo pitanje je znati ih protumačiti, znati ih posadašniti ili posuvremeniti, da bismo uopće mogli o nekim biblijskim temama govoriti. Ali zapravo Biblija i ono što nas poslije, posebno u Novom Zavjetu, uči Isus je uistinu ljubav, opraštanje ili žrtva, evo, njegov primjer života. Jel? Ako to uspijemo preslikati i pronaći negdje u sebi, je li da smo sposobni otkriti tko smo, da znamo sebi staviti granice ili da znamo otkriti svoje granice, ne mogu sve, već mi je u mojoj naravi mnogo toga na neki način ograničeno. S druge strane, ambijent u kojem živim me također ograničava, je li? Ali kad otkrijem i spoznam tko sam, onda mogu kroz ove biblijske vrijednosti pronaći jedan svoj konačan način života gdje ja uistinu mogu svoju vjeru živjeti na takav i takav način. I to je individualni pristup. Mi kao svećenici uvijek moramo individualno pristupati ljudima i pokušati, s obzirom na njihove sposobnosti i one njihove nesposobnosti, pronaći jedan njihov normalan način života. Svakako, ishod bi morao biti jedan zadovoljen i sretan život. Koliko ga je danas moguće ostvariti, odnosno koliko je možda čovjeku zbunjujuće s obzirom na nekakve okolnosti u kojima živi, pluralizam, liberalizam, nekakav relativizam, sve kao dozvoljeno, sve se kao može, imamo ogromnu slobodu, često ne znamo nositi odgovornost za svoje posljedice. Koliko se lako u svom tome izgubiti? Pa uvijek se čovjek može izgubiti i to je možda ljepota ljudskog života, što nam Bog daje slobodu da mi možemo ići gdje god hoćemo. I u nekim trenucima svog života mislimo da smo na pravom putu, a tek s vremenom skužimo da nismo, da smo totalno zalutali. Ali ono što želim reći je zapravo da sve ovo što ste nabrojili, ta liberalizam, hedonizam koji možda danas jako, konzumerizam, sve je to zavladalo današnjim svijetom, jel, ne mora učiniti čovjeka sretnim, jel? I zapravo tu je nekako baš otajstvo vjere da su posljednji prvi, da su možda često puta oni koji imaju manje, imaju više, jer nije bitno ovo materijalno, nije bitno sve konzumirati, nije bitno imati apsolutnu slobodu, bitno je biti sretan. I zato ćemo često puta baš vidjeti taj apsurd da ljudi koji su bolesni, siromašni, su pretekli u radosti, u zadovoljstvu sve one koji su bogati, koji možda imaju puno više nego oni, a zapravo nemaju uređene obiteljske odnose. Na njima se vidi da su frustrirani, da su nesretni, da je njihov život doslovno i promašen život. Jel? A često puta oni najmanji zapravo žive jednostavne živote, ali nose svoje križeve. Zato ćete često puta kod bolesnih ljudi naći puno više ljubavi i razumijevanja nego kod zdravih koji su umišljeni i misle da mogu sve. Jel? Tako, tu se dolazi do onoga da je zapravo najveći križ život bez križa. Pa da, ali ja mislim da ga zapravo i nema. Jel? Samo što čovjek može misliti da nema i odbijati svoj životni križ. A to je zapravo onda život pod maskama i život, rekao bih, ono, totalno izgubljen život. Jel? Na koji način onda uputiti danas mladom čovjeku poruku da slijedi Kristov primjer, da nauči graditi sebe kao kompletnu osobu koja će biti zadovoljna i sretna svojim životom onim okvirima koji su mu dani? Pa evo, ja bih rekao da crkva zapravo, kao što ste vi sami rekli u uvodnom tekstu, mora raditi na ovoj temi ljubavi, jer to je naše temeljno poslanje. Naučiti ljude da se međusobno ljube i poštuju. I prekrasno je u Evanđelju to opisano kroz trostruki vid ljubavi. Znači, najprije čovjek mora upoznati sebe.
ono što je naslijedio od svojih roditelja, tu neku svoju genetsku nasljednost, ali mora upoznati i sebe s obzirom na ambijent u kojem se živi. Tako da kad znam tko sam i znam što mogu i što hoću, onda nekako naučiti sebe ljubiti, ali to nije egocentrično ili ono narcisoidno, nego ljubiti altruistično. Prije moram osigurati sebi nekakve normalne uvjete za život i rad, a onda mogu to davati i dijeliti s drugima. Ali tako da ona ljubav prema sebi se zapravo, kad je ona zrela i kad je to lijepo posloženo, ili da smo završili škole, da imamo nekakav lijep način života, onda možemo to što smo od sebe napravili dijeliti s drugima. Ali to dijelimo bilo u obitelji ili na radnom mjestu. I kad smo sposobni ljubiti i druge, i tu ne biti opet egocentrični, je li sve meni, ne znam, moram biti glavni, moram biti najbolji, je li, nego uistinu znati i na poslu ili u obitelji biti ponizan i opet posljednji, je li, da bi se bilo prvi. Kad se i ta dimenzija ostvari da smo u međuljudskim odnosima sposobni ljubiti jedni druge, onda dolazimo na onu treću, da stvarno moramo ljubiti i Boga, jer on je nekako, rekao bih, kao glavni dirigent, on mora upravljati svima nama, svim malim nekakvim grupama koji su vjerojatno velikom orkestru ovoga svijeta. Tako da kad se poslože ova tri vida ljubavi, ljubavi prema sebi, ljubav prema drugima, ljubav prema Bogu, naš život bi morao biti ispunjen zadovoljstvom i blagoslovom. Što ne znači da smo onda bez križa ili da ćemo zbog toga biti bogati ili ne znam. Znači i dalje ćemo ostati u onom svijetu u kojemu mi jesmo, jel'i? Možda u nekom selu, u svojoj bolesti, u svojim problemima, ali će naš život kroz ovu prizmu ljubavi zapravo dobiti skroz jedan drugi pogled i na nošenje tog svog križa, svojih životnih problema, ali i također da ćemo se stvarno osjećati ispunjeno, zadovoljno, rekao bih, blagoslovljeno. Evo za kraj je jedna prognoza malo nezahvalna. Hoće li kršćanstvo opstati na ovim našim prostorima? Hoćemo mi biti sposobni nositi tu misiju koja nam je dana? Pa evo, tu nam je možda utjeha što Isus rekao, ni vrata paklena je neće nadvladati, tako da ne znamo što će biti u budućnosti, ali ja svakako mislim da Katolička crkva, ako netko može ponuditi jedan normalan povratak na one početne postavke, ili ko što imamo na računalima ili na mobitelima, kad sve zabrljamo, vraćamo se na početne postavke, tako i ovo čovjek kad mnogo toga napravi lošega sebi i drugima, zapravo ako se posluži Biblijom i vrati na početne postavke onog morala i načina života koji Biblija tumači i želi da mi ljudi živimo, onda će ona imati svoj uspjeh. A sad, trenutno svijet ide nekim svojim putevima, koliko su se daleko ili ne previše možda udaljili od nekih vrijednosti, ne znam, to ovisi od stvarno od područja do područja, ali ne bih bio pesimist. Ja bih rekao da uistinu i danas ljudi, ma koliko god se gubili u ovom suvremenom konzumerizmu, hedonizmu, ipak traže istinske vrijednosti, imaju jako veliku potrebu da budu prihvaćeni, ljubljeni i da i oni imaju potrebu ljubiti nekoga, samo što možda nisu sposobni i ne znaju kako ljubiti drugi. Zapravo Bog čovjeka uvijek čeka. Pa da, to je ono što je zapravo najljepše. Izaija lijepo kaže u jednom tekstu, parafraza je da Bog govori: ako te tvoja majka napusti, ja te neću napustiti nikada. Tako da evo, imamo vjeru svoju koja će nam sigurno uvijek biti utjeha i pomoć u našim životima. Don Mihajle, hvala vam lijepo na ovom razgovoru. Hvala vam. Poštovani gledatelji, mi ćemo u nastavku pogledati presjek tjedna, odnosno vidjeti što je obilježilo tjedan za nama. Kapetan hrvatske nogometne reprezentacije Luka Modrić proglašen je najboljim igračem svijeta u protekloj sezoni u izboru Međunarodne nogometne federacije FIFA. Ovo nije samo moj trofej, već i mojih suigrača iz Reala i hrvatske reprezentacije. Ovo je i trofej moje obitelji, jer bez njih nikada ne bih postao ovo što jesam. Poručio je to kapetan Vatrenih, a oduševljenje ovom nagradom nisu krili ni naši anketirani sugrađani. Ma najbolji na svijetu, sigurno, sigurno. Zasluženo pobjedio. Zasluženo najbolji bio. Oni Ronaldo je malo je bio ljut na njega i zna da će izgubiti. Zato nije došao. Naš čovjek je odličan, nema sve najbolje. I evo, to je pohvala za cijelu Hrvatsku. I neki iđe naprijed, neka nas vidi, danas ima broj jedan. Pa naravno da smo očekivali, čovjek je odličan, skroman, jednostavan i zaslužuje to. Pa sigurno da je najbolji bio ova sezona i njegova, sigurno, i stvarno čovjek je to zaslužio, 100%. Pa ja mislim da je. Ako tako kažu novine, onda mora biti. A vas je mislite? Pa dobro, je, zasluži se. Drago mi je što je postao najbolji igrač svijeta. Ili mislite da je to zaslužio? Pa zaslužio je. Obožavam ga. Zaista je skroman, a veliki igrač. I drago mi je da je prvi u svijetu.
Eto, to je zaslužio. Doktor Modrić, to nije nogometaš, to je doktor Modrić. Znači najbolji i ostaće najbolji što je prekinuo dominaciju Ronalda, Mesija i tako je. Pa kad kažu stručnjaci da je tako, onda je tako. Filozofski fakultet u Splitu i rektorat sveučilišta su se preselili u poslovnu zgradu bivšeg Brodomerkura, za čiju je kupnju, kako je rečeno na svečanom otvorenju preuređenih prostorija, Vlada Republike Hrvatske dala oko 105 milijuna kuna, a sveučilište je dalo oko 7 milijuna za uređenje prostorija. Veliki dan za sveučilište, napokon smo uselili u ovu zgradu, adaptirali smo veći dio zgrade, i mislim da su se sada stvorili kvalitetni i prostorni uvjeti za napredak naše velike sastavnice Filozofskog fakulteta. Ono što moram reći da je ta sastavnica inače i onim lošim uvjetima postizala izvanredne rezultate i bila je uvijek iznad, visoko iznad prosjeka sveučilišta u Splitu po kvaliteti izvođenja. Filozofski fakultet u Splitu je osnovan prije 13 godina, a do sada je bio smješten na 6 lokacija. Nove prostorije fakulteta su u neposrednoj blizini sveučilišnog kampusa. 5 menzi i veliku sveučilišnu knjižnicu i sve ostale sportske sadržaje. To će dignuti kvalitetu studiranja i smatram da će na taj način naš Filozofski fakultet dobiti jedan novi zamah. Dekanica Filozofskog fakulteta u Splitu Gloria Vickov zahvalila je svima koji su pridonijeli da se taj fakultet smjesti pod jednim krovom. Današnji dan zaista je za nas veliki početak, novi izazovi. Imati dom, krov nad glavom na jednom mjestu bio je san svih generacija dosadašnjih Filozofskog fakulteta i u tom smislu smo zaista zahvalni i rektoru profesoru Anđelinoviću, upravi aktualnoj sveučilišta, Vladi Republike Hrvatske, svima koji su zapravo doprinijeli da se ostvari ovaj trenutak. Sa ukupno 28 predavaonica su i studenti zadovoljni, rekla je dekanica Vickov, te dodala kako na odgovarajući način još nisu riješili pitanje profesora i njihovih smještaja. To je definitivno, mogu reći, nažalost istina, jer iako je velika zgrada, Filozofski fakultet je u gruboj statistici dobio na raspolaganje negdje oko 60% prostora zgrade, što znači negdje oko 4500 kvadratnih metara, što definitivno nije dovoljno. Međutim, u kom smislu? U smislu nastave više nego dovoljno i tu zaista imamo sada točno 28 predavaonica, dakle 4 više nego što smo do sada imali na sveukupnim dosadašnjim lokacijama. Međutim, naši profesori nisu na odgovarajući način u onom akademskom smislu, akademskom radu zbrinuti, jer njih sada ima i po 6-7 u jednom uredu. Zadovoljstvo studenata će biti još veće kada se riješi problem neadekvatnog i nedostatnog studentskog smještaja. Rektor Anđelinović se osvrnuo na pitanje domskog smještaja, čiji su kapaciteti za sad ispod potražnje. Dobili smo ukupno 6-7 milijuna kuna, međutim te procedure administrativne su jako spore. Mi smo već jedan tender imali, javilo se 5 tvrtki i nije prošla ni jedna. Za sad idemo u novi tender. Ali smatram da ćemo to dovesti do kraja i da ćemo imati prekrasan dom u Spinutu. Paralelno s tim radimo na prostornoj dokumentaciji za prostor gdje je bila markica Filozofskog iznad FESB-a kojeg bi isto namijenili domu. I smatramo da bi mogli imati za takvu namjenu još 1000 mjesta. Za doprinos odnosima Oružanih snaga Republike Hrvatske i akademske zajednice te ustroj studija vojnog pomorstva na Splitskom sveučilištu ta je visokoškolska ustanova potpredsjedniku Vlade i ministru obrane Damiru Krstičeviću dodijelila priznanje koje je na svečanosti preuzeo njegov izaslanik, načelnik glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske general zbora Mirko Šundov. Filozofski fakultet je u procesu preseljenja iz svojih prostora u Teslinoj i Radovanovoj ulici u novu zgradu Poljičanku na Poljičkoj cesti tijekom cijelog mjeseca rujna radio u izvanrednim okolnostima. Od 1. listopada bi nakon 13 godina svi trebali raditi na jednom mjestu i po ustaljenom rasporedu. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u ovotjednim velikim ljudima. Vidimo se za 7 dana na isto mjesto i isto vrijeme. Do tada veseli i zdravi bili, ma gdje bili.